Dobar večer, pozdravljam sve prisutne. Evo, 6 sati nam je tamo prošlo. Otvaram aktualni sat. Zvolite. Evo, vječi za polonija. Dobar večer svima. Za početak bih zaista od srca htjela pozdraviti i pohvaliti uređenje adventskog parka ispred pošte i Preradovićeve, mislim, ekipa iz Kale i ko već je radio na tome, svaka čast. Eto, ovaj put stvarno, evo kad završimo sa vijećem, mislim da i mi moramo krenut feštat adventski. E sad, da pređemo na ozbiljne stvari, danas pred kraj radnog vremena dobila sam mail. Kaže, odgovor na pitanje člana gradskog vijeća Gracijana Čopa dostavlja se. U potpisu je gospođa Citković, ali pretpostavljam da bi mi gospođa Perhat bolje mogla odgovoriti na moja pitanja. Znači, ovako, načelno se radi o putnim nalozima za djelomično zaposlenike grada, djelomično ekipu iz međunarodne suradnje. E sad, tu ima nekoliko stvari koje su mi zanimljive. Nadam se da ovi podaci nisu vjerodostojni, jer ako jesu, recimo, porezna da dođe u neku firmu i da firma ima takvu evidenciju putnih naloga, oderali bi im kožu s leđa. Znači, o čemu se radi? Evo ga na primjer. Francuska, 9. mjesec 2021. Navedene su dvije osobe koje su zajedno putovale. Po putnom nalogu izgleda da nisu zajedno putovale, zato jer je jedna dobila 2600 kuna deviznih dnevnica, a druga je dobila 1800. Prva je gospođa Tena Peričić, koja je zaposlenica grada, pa onda nema obaveze obračuna doprinosa, poreza, prireza i tako dalje. Pa je bruto trošak, trošak dnevnice. Gospođa Vesna Car Samsa je predsjednica gradskog vijeća, nije zaposlenica grada, dakle postoji obaveza obračuna doprinosa, poreza, prireza i tako dalje. Ali velim, tu je razlika od jedno 800 kuna, koje je dobila više jedna ili druga. E sad, da li je gospođa Vesna Car Samsa istovarena negdje prije Francuske? Ne znam. Ali nebuloza imamo i dalje. Znači, ovako. Češka Orlova, 2. mjesec 2019. putovali su Davorin Boščak, Lovorko Gržac i Mato Gavran. Koliko ja znam, nijedan nije zaposlenik grada. Kod Davorina Boščaka je situacija kao da je zaposlenik grada, dakle nema obračuna poreza, prireza, doprinosa i čega već ide na nezaposlenike. A recimo gospodina Matu Gavrana, koji je dobio manju deviznu dnevnicu za jedno 370 kuna, su valjda istovarili negdje na češkoj granici. I imamo isto tako situaciju, znači Orlova, 5. mjesec 2019. trošak dnevnica, kaže Zoran Brozičević, Silvio Ratković, 1113 kuna, Lovorko Gržac, 1001 kunu i 67 lipa. Kod Zorana Brozičevića i Silvija Ratkovića sukladno zakonu, jer su zaposlenici grada, nema obračuna poreza, prireza, doprinosa i tako dalje. Kod gospodina Lovorka Gršca ima. Pretpostavljam da se tu, da je obračune, odnosno da je putne naloge obračunavao upravni odjel za financije, tako da mislim da bi gospođa Perhat na to trebala odgovoriti. Velim, ako je izvještaj sklapan na brzinu, i zaista bih voljela da je, onda samo, evo, popravite i prepravite izvještaj i sve je ok.
E, onda imamo dalje. Znači, od članova udruženja obrtnika. Dobila sam informaciju da im je obećano da će u 2022. dobiti 1 000 000 kuna potpora. Što mi baš nije bilo jasno, jer je u proračunu 504 000 kuna, a tek po našem amandmanu bi bilo 1 000 000, tako da pretpostavljam da se radi o greški. Za 2021. također, ako se ne varam, jednoglasno su vijećnici ovoga saziva gradskog vijeća odlučili da se poveća iznos novca koje će ljudi dobiti po potporama, što je eto u gradskom priopćenju obrtnicima nekako ispušteno, pa ispalo da je to eto većinom gradsko vijeće, mislim da smo svi. Tako da mislim da treba malo poraditi na kvaliteti informiranja javnosti, odnosno to je razlika između TZV promidžbe i informiranja. Pitanje za gospodina Igora Uremovića, da li ćemo od VIO dobiti izvještaj o trošenju naknade za razvoj prikupljene na području grada Crikvenice, u što je na području grada Crikvenice potrošena i koji je saldo. Također, pardon, proučavajući prijedlog proračuna za 2022. malo sam se iznenadila. Znači, prošli put kad sam ja bila bolesna, pa sam bila prisutna kao i gospodin Kleković danas, nisam baš mogla puno pričati da ne bih puno kašljala, nisam se javljala za riječ. Ali bilo je govora o produženom boravku djece u vrtiću, pa je bilo govora o tome da li će, ne znam, koliko je djece, ima li interesa, koliki je trošak, to sve treba ozbiljno pripremiti. Mislim, na kraju krajeva, imali smo projekt Radost za radost. I grad Crikvenica se prijavio za evropski projekt Radost za radost 2. Još uvijek nema evaluacije projekta, ne zna se da li smo dobili, da li nismo dobili. To bi otprilike bilo nekakvih 1 800 000 kuna, u proračunu su vidljivi. Tako da očito gospodin Gracijan Čop to nije imao tu informaciju zadnji put kad se jako ljutio na zaključke odbora za predškolski, školski i tako dalje odgoj. Mislim da ne bi bilo loše, s obzirom da se još čekaju rezultati evaluacije, da se ipak predvidi određeni iznos novca, jer ukoliko smo neki projekt prikazali održivim, to jest nastavili smo ga, a nismo ga prekinuli, onda imamo bolje šanse da i od Europske unije dobijemo tih 1 800 000 kuna. Dakle, da smo stavili koju 100 000 kuna u proračun, mislim da nam ne bi nikome od nas kruna s glave pala, šteta da nismo. Također, pitanje ankete, odnosno pitanje pitanja u anketi. Znači, roditelji djece u vrtiću rade sezonski, rade ovako, rade onako. Nekakve silne potvrde o zapošljavanju u ovom momentu baš ne mogu ni dati. Interesa postoji, ali eto. Tako da pozivam vas da u božićnom duhu odradimo ovu sjednicu gradskog vijeća i da pokušamo komunicirati na način da se međusobno razumijemo, ne da se svađamo, ne da se ljutimo jedni za druge. Svi volimo ovaj grad, vodimo računa o javnom interesu, vodimo računa, budimo pošteni i napravimo ono najbolje što možemo. Hvala puno. Hvala. Molim samo pročelnicu Perfaga, nas može spojiti s nekim iz informatike da se ovo zaustavi što je na ekranu. Pa molim da se, evo, možemo...
Ne, ovako, predlažem da se napravi pauza dok se ovo popravi jer ovo nema smisla, a za to vrijeme evo možete se poslužiti samo što nas je Jadran počastio. Hvala. Samo da svi dođemo. Evo, mislim, morala sam prekinuti. Ok. Ništa, nastavljamo dalje. Znači, molim odgovore na pitanja vijećnice Polonija. Dobro večer svima. Evo dobili ste odgovor, možemo ga pogledati još jedan put, on mislim da su podaci u njemu točni, znači postupano je prema svim poreznim propisima koji postoje. Znači jedni su porezni propisi za zaposlenike grada, jedni su porezni propisi za one koji ostvaruju druge dohotke od 1.1. tekuće godine pa do dana isplate i treći su porezni propisi za one koji nisu ostvarili drugi dohodak u trenutku isplate u odnosu na početak godine, ali evo možemo još jedan put pregledati sve što vam je dostavljeno, mislim da je to točno kolegica pripremala podatke. Vješica Polonija. Evo gospođo Perhat, ja ću vam dat ovaj odgovor na pitanje. Znači, prva stranica je korektna, druga i treća stranica nisu. Znači, postoje u tabelama rubrike domaća dnevnica, ok, to je kod svih jednako. Postoji ino dnevnica, dakle, to je onaj dio koliko su oni bili u inozemstvu van granice Republike Hrvatske. Tu ima problema. Onda postoji rubrika dnevnica ukupno. Pretpostavljam da je zbrojeno kako treba. I postoji rubrika bruto trošak, drugi dohodak. Ponavljam, ukoliko gospodin Davorin Borščak nije bio zaposlenik grada, drugi dohodak mu se morao obračunati, odnosno uplatiti doprinosi i porezi. I velim pitanje, ako su ljudi putovali zajedno, od Crikvenice pa do lokacije već neke, onda bi dnevnica morala biti jednaka, zato jer vrijeme je isto, zemlja je ista, sve je isto, ali u tabelama baš nije. Tako da... Izvolite. Razlike u neto iznosima, to vas očito muči, znači tih inozemnih dnevnica, znači imamo porezne propise koji nam kažu koji je maksimalno dozvoljen neoporezivi iznos dnevnice za zaposlenike grada, oni koji nisu primili naknadu. I ukoliko ti isti nisu ostvarili neki ručak ili večeru na trošak poslodavca, ovdje je to u slučaju grada Crikvenica, njima se dnevnica ne umanjuje. Osim toga, grad ima pravilnik o troškovima, mislim se zove službenog putovanja osoba koje nisu u radnom odnosu i prema tom pravilniku koji primjenjuje se već godinama, evo sad stvarno ne znam točno od koje godine, umanjenje dnevnice primjenjuje se za ako osoba ima osiguran ručak ili večeru, neovisno o iznosu, neovisno o tome da li grad troši ili je to na teret onog koji je pozivao na samo događanje. Evo tako, znači, postupamo već godinama. Ma da ne duljim, provjerite malo zakonito svega toga i provjerite recimo ove putne naloge gospodina Davorina Borščaka, mislim, on, koliko znam, nikad nije bio zaposlen, tako da uskladite to malo sa važećim poreznim propisima. Ili pravilnik nije u redu, ili je izvještaj rađen na brzinu, ali tu ovi podaci nisu kakvi bi trebali biti. Mislim da nisam rekla da možete još izaći. Nisam ni tražila odgovor, nek provjere sami.
Dalje, odgovori na pitanja. Vežnik Pernar, nije odgovorena ostala pitanja. Znači da je potrebno sada da dođete kad sam vam rekla da možete. Što se tiče ovih 1 000 000 kuna poduzetnika, iskreno, znači nisam dobro shvatila. Ako možete samo govoriti u mikrofon, ne čujemo vas. Aha. Što se tiče ovih 1 000 000 kuna koje govorite za poduzetnike i drugo, da je udruženje obrtnika reklo, ja ne znam otkud im ta informacija i otkud je rečena. Znači, za 2001. smo rebalansom osigurali dodatna sredstva, u 2002. su sredstva prema prijedlogu oko 500 000 kuna. Da, drugo su amandmani, ali ja nisam razgovarala s udruženjem obrtnika, evo ako je neko razgovarao. Vježnica Polonija. Slažem se, to je očito bilo neke nesretne komunikacije. Naime, obrtnici su shvatili da će i u 2022. imati 1 000 000 kuna, a u proračunu je 500. Tako da, nekoliko obrtnika me je zaustavilo, velim, treba poraditi na preciznosti informacija i velim, ovi koji su dobili potpore, dobili su potpore i pismo sa obrazloženjem kako je većina u vijeću, je sad to većina u vijeću, mislim da je bila apsolutna većina u vijeću, tako da mislim da je tako trebalo i napisat, ali nije bitno, pretpostavljam da je greška. Poštovane vijećnice, vijećnici, predsjednice gradskog vijeća, po pitanju naknade za razvoj, znači sada u toku, znači nakon završetka poslovne godine, daju se komunalnom odjelu kompletna realizacija naknade koja je napravljena u prethodnoj godini. Potpisuje se zapisnik sa gradskim stručnim službama, odnosno sa odjelom za financije, odnosno komunalni sustav i financijski kroz završni račun, odnosno godišnje izvješće koje smo imali, ako se ne varam, prije, znači pretprošla sjednica, znači za prošlu godinu se financijski je iskazano koliko je ubrano naknade, koliko je utrošeno na području grada Crikvenice. Tako da po tom pitanju su po pozicijama sve, znači usaglašeno sa gradom, potpisani zapisnik i nakon toga sve ide na reviziju i kroz završni račun za prethodnu godinu. Imali ste taj dokument pred sobom prije 2 sjednice, ako se ne varam. Evo, hvala. Zahvaljujem gospodinu Uremoviću, ovako, nije problem s time da ta tema zahtijeva još malo dodatnog razgovora i dodatnog izvještavanja. I evo, vezano za radost, ja se nadam da ćemo dobiti, znači kandidirali smo se, to je više bio komentar nego pitanje, kandidirali smo se, gradske stručne službe su kandidirale grad Crikvenicu za EU projekt. Velim, žao mi je da se nije predvidjelo osim toga, znači ovaj nekakav period interregnuma, mislim da naša djeca to zaslužuju, mi smo ipak grad prijatelj djece i imali bismo prednost. Ali to je komentar, nije pitanje. Hvala. Vješnik Pernar se javio. Dobar večer svima. Ja imam 2 pitanja. Prvo pitanje je u vezi trga Stjepana Radića na kome se nalazi kamera kojom se nadzire nepropisno parkiranje. I sad tu dolazimo do jednog malog problema.
Stanovnici koji žive na trgu Stjepana Radića i u nekoliko onih malih uličica sa strane se žale da ukoliko njih dođu gosti ili oni iskrcavaju neke stvari, kamera njih bilježi 3 minute i nakon 3 minute njih dolazi globa. Njihova molba je da li se more napraviti jedan dio negdje u blizini trga, da njih se dodijeli jedno parkirno mjesto sa nekakvim vremenskim ograničenjem, 10-15 minuta dok obave potrebite stvari, pa da prođu nekažnjeno. Moje drugo pitanje je za pročelnicu Glavan. Vidim da se puno priča o putovanjima pročelnice. Čujem da ste bili u Turskoj na nekom putovanju, pa ako morate odgovoriti u koju svrhu ste putovali i koliko grad Crikvenicu košta vaše putovanje u Tursku. Hvala. Molim odgovor na prvo pitanje. Dobar večer svima. Sličan problem smo imali i na jednoj drugoj lokaciji u Crikvenici i riješili smo na način da smo obilježili parkirno mjesto sa maksimalnim dozvoljenim zadržavanjem 15 minuta. Na lokaciji o kojoj vi pričate, tamo imamo najprije od fontane prema hotelu Crikvenice obilježeno 2 mjesta dostave, pa onda imamo za motore i mislim da bi se u potezu iza toga moglo obilježiti jedno parkirno mjesto za takve potrebe, evo, koje građani traže. Jel? Može drugo pitanje o tome? Dobar večer svima. Dakle, na taj sastanak je bio pozvan gradonačelnik, no on iz opravdanih razloga nije mogao ići, pa sam ja u ime gradonačelnika delegirana na sastanak koji se održao u Antaliji u Turskoj. To je u sklopu Barcelonske konvencije o održanju morskog okoliša i obalnog područja sredozemnih zemalja. U sklopu, inače program Ujedinjenih naroda za okoliš pokriva, je pokrovitelj toga i pokriva sve troškove putovanja i smještaja boravka sudionika. Mi smo bili tamo pozvani kao dobitnici priznanja za kao grad prijatelj okoliša, to je takozvana Istanbulska nagrada koja se u sklopu toga svake godine dodjeljuje. Ove godine je tu Istanbulsku nagradu dobio grad Malaga, međutim smo mi dobili posebno priznanje za našu prijavu i naš rad na projektima vezanim u zaštitu okoliša, promicanje održivog razvoja i poboljšanja standarda života stanovnika ovoga grada. U sklopu sjednice je bila i ta svečanost dodjele nagrade, čiji je pokrovitelj bila Miss Erdogan kao posebni gost, tako da je bilo vrlo interesantno i zanimljivo, a mi smo pohvaljeni za našu prijavu u kojoj smo naveli da sve one projekte u kojima, koje inače trenutno radimo, na kojima smo radili, to je recimo sustav aglomeracije kao najveći, onda energetska obnova javne rasvjete, znači prijava je vrlo opsežna i puno podataka treba dostaviti, oni sve to detaljno analiziraju. Osim izmjene javne rasvjete, tu su i projekti energetske obnove osnovnih škola, ugradnja fotonaponskih elektrana na boćalištu, na osnovnoj školi Vladimira Nazora, projekt Otpad u redi, kune u štedi, zatim projekt žena kao pomaganje ženama poduzetnicima i evo svi još nekih drugih sitnih projekata koje smo detaljno prijavi. Tako, bilo je vrlo interesantno, a velim, troškove puta je financirao Ujedinjeni narodi, odnosno taj program njihov. Hvala.
Ja vam se pročelnice glavna zahvaljujem na ovako iscrpno izvještaju, a vama gradonačelniče i svim građanima čestitam. Hvala. S tim da nismo dobili takvo bilo pitanje i dnevnica je tako, odnosno troškova, što nije tako dobro shvatila, to nismo dobili odgovor. Dakle, smješta i sve dnevnice su plaćene s njihove strane. Grad je u ovom slučaju imao trošak, odnosno trošak službenog vozila od Crikvenice do aerodroma i parkirnu kartu na aerodromu. Drugog troška nije bilo. Bravo. Drugo je sve apsolutno u njihovoj. Hvala. Vijećnik Vedran Antić. Dobro večer svima. Imam dva pitanja. Prvo pitanje je podna rasvjeta na Trgu u Selcima koja nije u funkciji od otvorenja. Da li će se poduzeti nešto u vezi toga? I drugo pitanje je, vidimo da u proračunu za 22. stoji uređenje doma prosvjete, pa da li se zna kad će početi radovi i kad bi trebali završiti. Hvala. U 2022. ćemo pokušati popraviti stvar. Znam da se problem ponavlja, u nekoliko navrata smo uspjeli vratiti nazad, međutim, bit će potreban vjerojatno neki veći zahvat da se to riješi. Uređenje doma prosvjeta. Što se tiče uređenja doma prosvjete, mi nastojimo već više godina prijaviti taj projekt kako bi se on financirao iz nekih drugih izvora, iz proračuna, i za energetsku obnovu, i za mjeru 7.4, i za natječaj Ministarstva turizma, i čekamo za ovu zadnju prijavu, još čekamo rezultate tog natječaja i nadamo se da ćemo uspjeti od svih tih natječaja kojih ima, htjeli bi stvarno iskoristiti nekakva sredstva vanjska da se to uredi. Tako da su ta, stalno ih imamo planirana u proračun. Hvala, vijećnica Karlić. Dobar večer svima. Imala bi dva pitanja. Na aktualnom satu treće sjednice gradskog vijeća zamjenica gradonačelnika najavila je smanjenje cijena vrtića od iduće godine. Točnije da će grad prilikom predlaganja proračuna za 2022. godinu predložiti smanjenje cijene vrtića za 50%. Tako je bilo i obećano u izbornom programu. Isto je obećao i gradonačelnik u srpnju u svojem intervjuu za portal gradonačelnik.hr. Provođenje ove mjere koštalo bi grad otprilike 1 000 000 kuna. S obzirom da danas na dnevnom redu imamo proračun, odnosno prijedlog proračuna, iz kojeg nije vidljivo tako spomenuto smanjenje, moramo obrazloženje da li se uopće planira i ako da, od kada. Moje drugo pitanje. Sigurno ste svi se prošetali Jadranom i vidjeli ovu novu plažu. Znači, vidljivo je da radovi nisu u potpunosti završeni. Iz dostupnih informacija, znači, vidljivo je da je za završetak bilo predviđeno 15.12. Isto tako vidljivo je da su određeni aneksi potpisivani, ako se ne varam čak 5 aneksa ugovora, gdje su se mijenjale i vrijednosti i rokovi izvođenja radova. Pa me sada zanima da li su poznati konačni ukupni troškovi uređenja plaže, iz kojih su se sredstava podmirile ove razlike i kada možemo očekivati službeni završetak radova. Hvala. Smanjenje cijena vrtića. Dobar večer svima. Da, planira se smanjenje cijene vrtića za roditelje, odnosno korisnike, i to za sljedeću pedagošku godinu, i to je i planirano u proračunu. Dakle, umanjenje će biti od roditelja i na taj način je i planirano.
kao izvor prihoda? Lazo Jadrno. Za plažu Jadranovo očekivani rok završetka radova je idući tjedan. Obećali su nam da je to 22. ili 23.12. Bilo je tu aneksa ugovora vezanih u same rokove. Bilo je problema u samom izvođenju i aneksi cijena su iz razloga što se visina trga onog koji je planiran uz plažu povisio za nekakvih skoro metar, upravo zato što je kod izvođenja radova se vidjelo da dolazi do nekakvog plavljenja kod jednog velikog juga, htjeli smo maksimalno izbjeći takva događanja, tako da je podignuta kota trga. Osim toga, to je bilo područje koje mogli ste vidjeti, tamo ima jako puno izvora i projektom je bila predviđena jedna cijev sabirna širine više od metra, metar i 20, koja bi prikupljala tu vodu ispod same nasute plaže. Međutim, ispostavilo se da je to potrebno dodatno radi priliva oborinskih voda sa svih strana dodatno proširiti, tako da je ona planirana još u tri kraka i to su nekakvi troškovi koji su povećani u odnosu na sami projekt. Trenutno se završava podna rasvjeta, ledice i rasvjeta, i ugrađuje taj takozvani topstone. S tim je bilo problema radi vremenskih prilika, jer on zahtijeva stvarno nekakve idealne uvjete i podizvoditelji nisu mogli opravdano izvršiti te svoje radove. Ali 22. ili 23.12. je taj rok, ja se iskreno nadam. Hvala. Rečica Karlić. Vezano za prvi odgovor, izražavam nezadovoljstvo. Znači, u svim najavama spominjala se nova godina. Kada ljudima kažete nova godina, to se smatra od 1.1., odnosno od siječnja. Nije bilo nikad precizirano, znači da će biti nova pedagoška godina. To se počelo spominjati tek u javnoj tribini, odnosno one brošuri koje ste napravili za proračun. Iz proračuna nije vidljivo zapravo na koji se način misli smanjiti cijena, pa bi molila dostavu pismenog obrazloženja sa točnim izračunima za 2022. i 2023. Pretpostavljam da bi se u 2023. znači trebalo primjenjivati od siječnja, a ne ponovo. Tako je. I na ovaj način, mislim, ništa drugo nije napravljeno, nego je samo ukradena jedna godina mandata. Niste ispunili svoje obećanje. Što se tiče drugog pitanja, nisam dobila znači odgovor za cijenu, a što se tiče izvora, mislim, svi koji su od ovuda znaju da tamo ima nekoliko izvora, pa se i to moglo predvidjeti. Hvala. Hvala. Bježica Knežević. Dobar večer svima. Na prošlom vijeću izglasanja dodjela od 45.000 kuna, ako se ne varam, portalu Crikva.hr, pa me zanima je li grad isplatio taj iznos i ako je, za koju uslugu. Hvala. Dobar večer i lijep pozdrav svima. Pukli su mi naočale, pa ću morati ovako držati. Na prošlom vijeću je izglasan jedan čudni amandman da se financira jedan portal kojih mi imamo inače u Crikvenici više sa 45.000 kuna. Ja sam taj amandman odbio i objasnio sam zašto sam ga odbio. Nakon toga je, to je moje objašnjenje izazvalo buru, ne znam kakvih, malo neugodnosti, pa ugodnosti, ali neugodnosti. I onda sam dobio jednu kopiju stranice od
novina čiji vlasnik je upravo vlasnik portala. Ta stranica izašla je 16. svibnja 2013. godine, znači pred 8 godina. Na dan izbora za gradonačelnika. I pazite sad što piše u tome. Kaže, priznajem Rukavini da mi nikako ne paše svjetronazorski. Držim da je uvredljivo za braniteljsku populaciju kad se u svojim promidžbenim obraćanjima predstavlja kao višegodišnji branitelj. A jedva da je prikupio 100 dana u odori Hrvatske vojske. Ta sintagma višegodišnji branitelj u njegovom slučaju znači da je 92. u HV-u bio 6 dana, 30-ak 94. a ostatak 95. Čemu takvo manipuliranje? Ja sam prošli put izrazio nezadovoljstvo sa slikom koju je taj portal stavio prilikom paljenja svijeća. Tamo je slika stranačka SDP-a PGS-a i onda sam nešto spominjao ratno djelovanje, neratno djelovanje. Ovdje me se direktno proziva za moj ratni put. Pa bi ja molio ovim putem da to jedan put stavimo točku na i, pa da javnosti ili gradskom vijeću ili bilo kome, znači nas trojica, gospodin ili drug Šubat, ja i gospodin ili drug Kleković, stavimo vojne knjižice na javni uvid. Ja sam na to spreman. Da vidimo čiji je koji ratni put do Oluje i u Oluji. Ja sam na to spreman, ako su oni na to spremni, ajmo. E, a onda bi još molio, i još bi molio, nismo ništa uplatili tom portalu jer nemamo nikakve osnove. Možda bi nam dala upute i predsjednica gradskog vijeća koja je glasala za taj amandman. A inače, predsjednice gradskog vijeća, vi jako dobro proučavate točke, u to sam se uvjerio, pa onda vi dajte upute na koji način da mi tih 45.000 kuna platimo. Hvala lijepo. Može li gradonačelnika? Mogu? Mogu. Mogu li gradonačelnika da se prestane baviti priznanim temama, nego da se bavi svojim poslom? Evo, samo toliko. U 4 oka možemo raspraviti, ako želi. Hvala. A što se tiče ukustva, vrlo rado ću surađivati sa vašim službama, tako da mislim tu neće biti nikakvih problema. Vijećnik Latin. Dobar večer, lijep pozdrav svima. Imam dva pitanja ovako. Prvo pitanje, u ulici Kralja Tomislava, dakle, pojavljuje se nerijetko problem prebrze vožnje i čestih udara auta u naletu na parkirana vozila i na stupiće, znači one pregradne. Znači, to se vrlo često događalo proteklih godina. Zanima me, ima li grad kakvo rješenje za usporavanje vožnje? Ili neko drugo rješenje koje je na, ne znam, da se prva riješi taj problem, da ne bi se, ne da Bog nekome šta dogodilo još više osim razbijenih samo auta. Jer ljudi znaju tu da često je prolaziti i hodati. Prošli put imali smo sreće da nije niko od ljudi bio u tom trenutku na tom mjestu, hvala Bogu da se nikome nije ništa dogodilo. I drugo pitanje, zanima me kako teku radovi na rekonstrukciji Vukovarske ulice, te hoće li se barem dio te ulice asfaltirati do Božića, ako mi može neko dati odgovor. Hvala. Prvo pitanje, usporavanje u tome Slavoj. Dobar večer još jedan put. Na toj lokaciji je u zadnjih par godina bilo sigurno 5-6 nesreća.
Mi smo od policije zatražili da nam dostave statistiku kako bi prema županiji, obzirom da je ulica Kralja Tomislava županijska cesta, dostavili najprije znači, sve te situacije koje su se događale tamo, za sada samo sa materijalnim posljedicama, te dostavili njima prijedlog možda stavljanja usporivača kao što smo stavili u braće dr. Sobol, kako bi se eventualno u budućnosti smanjio rizik. Ne znamo da li će nam to biti usvojeno iz razloga što županijske ceste su javne ceste i oni se uglavnom protive bilo kakvim usporivačima, međutim bit ćemo u tom pogledu uporni jer statistika je takva da je stvarno veliki rizik. Hvala, drugo pitanje. Radovi u Vukovarskoj ulici idu prema terminskom planu, osim samog iskopa, odnosno izvedbe oborinske kanalizacije u Vukovarskoj ulici, radi se spoj kroz Zagrebačku i Milovana Muževića. Prema nekakvom terminskom planu 21.12. ide asfaltiranje ulice Milovana Muževića i Zagrebačke. Znamo da je tu ipak Milovana Muževića najfrekventnija i ona će do Božića biti asfaltirana, a dalje nastavak radova u samoj Vukovarskoj evo ide u skladu sa ugovorom. Hvala, Vječni Boras. Lijepi pozdrav svima. Imam dva pitanja. Jedno je ista tematika kao i kolega Latin. Samo je riječ o drugoj lokaciji. To je naselje Hrusta između Galapagosa i Marketa. Pitaju me stanovnici toga područja da je moguće na isti ili sličan način napraviti nekakve usporivače prometa na toj dionici, jer navodno jako puno djece prolazi tim putem i postoji velika opasnost od stradanja. Drugo pitanje vezano za aglomeraciju, odnosno za informaciju o izvođenju radova. Mi kao javnost nemamo točan uvid u rokove po određenim područjima. Konkretno zanima me područje Klanfara, pa ako nam može član uprave dati detaljniji odgovor na to pitanje, ali i općenito i druga područja u gradu. Hvala. Što se tiče naselja Hrusta, mi smo već bili na terenu, razgovarali smo nešto o tome i tu ne moramo nikoga tražiti dozvolu, možemo samo napraviti projektno rješenje i provesti ga. Gospodin reći još jednom, znači po pitanju aglomeracije nama su rokovi definirani do kraja 23. godine, s time da će u jesen 23. moraju se radovi svi privesti kraju. Klanfari su u tom nekom roku, sada je prioritet završavati znači ovaj strogo obalni dio, tako da u toj završnoj fazi su i Klanfari pripadaju taj, znači gore i Benići i ovaj sjeverni dio grada. Tako da evo, do 23. godine to treba svejedno jesen biti privedeno kraju i papiri o zaključenju radova. Tako da evo, Klanfari su u toj drugoj fazi, a sad je ovo što smo momentalno na terenu prisutni, to je taj dio koji se maksimalno mora isforsirati do turističke sezone i nastavak onda nakon nje. Evo, toliko po pitanju. Ako imaš pitanje oko aglomeracije, slobodno postavite. Hvala vam. Vješnji Boras. Ma to pitam iz razloga, ne radi se sad samo o Klanfarima, općenito po cijelom području grada. Znači, građane interesira određena lokacija kad mogu očekivati završetak radova.
Pa sad, ne znam da je baš zgodno da na svakoj sjednici vijeća vijećnici pitaju ta pitanja, da li postoji nekakva informacija koju možemo plasirati, da li zajedno sa računima na adrese korisnika usluga ili ne znam na koji način da informiramo gdje, na kojem području, do kada su radovi u tijeku. Hvala. Znači, od ukupno 6 ugovora koje smo, odnosno 5 koje smo potpisali, ovaj 6 za uređaje koji bi trebao početkom sljedeće godine biti otvorene ponude, imamo mi usluge promidžbe i vidljivosti projekta, tako da svakako ću po pitanju toga napravit ćemo medijski dostupno ljudima informacije kada će se pojedine dionice zatvarati, asfaltirati, tako da, ali što je najbitnije, nama je jako, jako važno da nam se ne ponovi prošla sezona i onu situaciju koju smo imali. Tako da informacija svakako kroz tu jedinicu za koja se bavi promidžbom i koja je ugovorila posao s nama, no međutim i bez obzira na njih i mi možemo dodatno tu odreagirati. Mi ćemo nakon ove stanke koja će biti oko nove godine do iza tri kraja sjesa izvođačima i gantogramski sagleda situaciju. Teško je to prognozirati u dan, no međutim nekakvi rokovi ljudi moraju poznati pojedine ulice da pače da dobiju informaciju, tako da evo po tom pitanju smatram da ćemo napraviti u tijeku prvog, drugog mjeseca informacije koje su bitne ljudima radi dalje situacije na proljeće i da pače sezone. Razumijem i sve što je po pitanju radova. Želio bih da sve informacije podijelimo na gradskom vijeću kroz medije, tako da da bude što manje upitnika po pitanju toga, jer Crikvenica je pogotovo pogođena dinamikom radova i centar, još nam sjedi dosta posla vezano za sam centar grada, tako da evo, ova zima nam je jako bitno da odradimo što veći dio posla. Hvala lijepo. Poštovana predsjednice, kolegice i kolege vijećnici, gradonačelniče sa suradnicima, dobro vam večer svima. Imam jedno pitanje pripremljeno za danas. Radi se o sljedećem. Danas sam na internetskom portalu Crikva.hr pročitao članak, odnosno priopćenje predsjednika crikveničkog SDP-a u kojem se navodi da gradonačelnik Rukavina ima čak dva ureda, i to jedan u zgradi gradske uprave i jedan u Dolincima, te da ga se ne viđa na poslu. Da je gradonačelnik odluku o smanjenju prireza nazvao lošom, da je gradonačelnik na sjednicama gradskog vijeća nervozan i nepripremljen, te da će se, a u slučaju ako gradonačelnik povuče prijedlog proračuna, raspisati novi izbori i za gradsko vijeće i za gradonačelnike. Pa tražim, odnosno imam pitanje za gradonačelnika, jesu li ovo istine i molim vas očitovanje na ovaj članak. Nešto me jako ti portali i čat nije niš uključeno. Kako ono, prvo pitanje je uredske prostorije, da imam dvije, jel? Jednu u uredu grada, a drugu u Dolincima. Djelatnici moji znaju da ja redovno na posao dolazim u 8 sati ujutro. Jedino ako imam kakve druge obaveze da ne mogu doći. Ako ja imam dva ureda, onda drugi kružić ima 4 ureda. Jedan ured mu je u zgradi lučke uprave, drugi mu je kavana Toš, treći kavana Internacional i četvrti čini mi se u Skiperu. A vjerujem da već u Tošu bi mogao i neki popust imati. A kad dolazi na posao, niti me zanima, niti
bi o tome razgovarao, ali vjerovatno ima neko klizno radno vrijeme. Šta ono drugo bilo? Prirez. Ta članak plasira neistina. Ja nisam rekao da je to loše. Ja sam samo rekao da je ta odluka usvojena po hitnom postupku nije u skladu sa zakonom. Znači, nemojte prenositi lažne informacije. To nije loša odluka. Svaka odluka koja pomaže našim poduzetnicima je dobra, ali mora biti pripremljena na zakonit način. Dalje. Nervozan. Gledajte, primijetil sam da ti novinari i predstavnici medija često spominju gradonačelnik je nervozan, gradonačelnik izbačen iz takta, ovo, ono. Pa ljudi moji, iza mene je preko 120 sjednica gradskih vijeća. 120 sjednica. Da bi ja bio nervozan na svakakve prozivke. Možda ja ovako malo glasnije govorim, ali ja sigurno nisam nervozan i mene je jako teško naljutiti. Tako da, lako ćemo za to. A s druge strane, i ova zadnja gradska vijeća su postala toliko zabavna da meni to nije nervozu ne stvara, nego upravo se lijepo zabavljam, smijeh. To me podsjeća na jednu emisiju, da je sad ne spominjem koju, gdje se ono, jedna odluka donosi na jednom vijeću, pa se onda povlači na drugom vijeću, pa se donosi ovo, pa se povlači. Pa to nije razlog nikakve moje nervoze. To je više onako zabavno. I ne znam, sam odgovorio na sva pitanja. Novi izbori. Da. Novi izbori. Onaj članak, mislim, pročitajte ga, koga je pročitao. Ja inače ne čitam to, ali sam dobio. Da bi bilo najbolje da gradonačelnik povuče proračun, a onda se ide na nove izbore za gradonačelnika i gradsko vijeće. Druže Kružiću, vi niste od jučer tu. Vi jako dobro znate da ako gradonačelnik povlači proračun, ide se na izbore samo za gradonačelnika, a ne za gradsko vijeće. A ja sam dobio, evo, povjerenje građana četvrti mandat. Prema tome, ja predlažem proračun i ja da ga povlačim. Pa nisu ljudi bez veze meni dali povjerenje u četvrtom mandatu. Tako da oni znaju da ja ne spavam, nego radim. Hvala. Hvala, ovako. To 7 sati je. S obzirom da smo imali prekid, da li se za to da produžimo još aktualni sat? Ko je za? Jednoglasno. Gospodin Vremović. Ja se ispričavam, ovo je samo jedna dopuna odgovoru gospodinu Borasu. Bio bi vrlo bešćutan kada imam ja tu tičice koje su mi malo pomogle. Ja sam inače ovako više vezan za Novi list i za te tiskane stvari. Uglavnom, Tunera Info stvarno detaljno izvještava o našim aktivnostima. Zahvaljujem kolegici Karli što me malo posjetila na Facebook stranici grada, no međutim, dok nije u Novom listu, nije ni rečeno. Ali, Anto ima 26.000 pratioca, ja sam povjereni pratioc, tako da evo, ispričavam se najviše Anti zbog ovoga. Evo, toliko. Dobar večer svima. Kao uvod u moje pitanje,
istaknut ću ovaj uspjeh grada Crikvenice vezan za međunarodno priznanje u Turskoj i zajednički nazivnik, ovo što ste sad vi objasnili nama, pročelnice Glavan, je održivi razvoj. U tom kontekstu, a u cilju održivog razvoja grada Crikvenice, naš klub podnio je amandman o kartografiranju zaštićenih vrsta i mislim da će taj amandman biti dobar doprinos aktivnostima koje imaju zajednički nazivnik održivi razvoj. Što se tiče mog pitanja, ono se već razvlači od 7. mjeseca i danas ću zaključiti bilo kakvu diskusiju dalje o temi, odnosno temi koja je u odnosu na ta tri pitanja ostala ili povlačena na svakom ili gotovo na svakom gradskom vijeću. Zašto to radi? Znači, gradonačelnik je jako dobro primijetio da većina nas čita sve materijale koji su vezani za aktualna događanja u gradu Crikvenici i pripremamo se za gradska vijeća. U pripremi za gradsko vijeće, a to je bilo na pretprošlom vijeću, govorili smo o dvorani u Ladviću, to je famoznoj dvorani, ne famoznoj, odličnoj dvorani u Ladviću. Međutim, ima nekakvih neću reći ni nejasnoća, nespretnosti, tako ću to nazvati da se neko ne uvrijedi. Čitajući financijska sredstva za tu dvoranu, ja sam došao do materijala gdje mi u mali proračun grada Crikvenica 2021. godinu imamo prikazani trošak za ulaganje u dvoranu 3.400.000 kuna. To je znači na prezentaciji internet dostupno svima. Međutim, to je ono dilema koja je nastala ili konstatacija do gradonačelnice ili zamjenice gradonačelnika da ja iznosim neistine. Na odboru za sport i kulturu, tad nisam imao te materijale tu, piše da je kapitalna investicija u dvoranu u Ladviću za 2021. 5.112.500. I onda se je tražio dodatak na proračun, odnosno druga izmjena proračuna, 180.000 kuna, što bi ukupni trošak bio 5.282. Moje samo pitanje, zašto se učestalo događaju ti neskladi u brojkama koji su javno dostupni? Evo, ništa više. Hvala. Pa, ne znam vezano za ove brojke koje vi navodite, međutim, ja jedino raspolažem s podacima, to je ugovor, ugovoreni iznos, osnovna cijena plus PDV i gradnja se provodi od 2018. godine i provlači se kroz sve 3-4 proračunske godine. Osim samog ugovorenog iznosa za gradnju, tu su još cijena projektne dokumentacije koja je bila onda ranije, cijene nadzora od stručnog, od strojarskog nadzora, od elektronadzora, opremanje objekta, tako da to su ugovori koji su javno dostupni, nabave provedene za njih, a sad ovo vezano u sam proračun, to vam stvarno ne bih znala odgovoriti. Ja imam ugovore, imam konačne cifre i oni su svi javno dostupni. Ovo što je u proračunu provodi se kroz više godina, mislim, nije potrošeno više nego je ugovoreno, to sigurno nije. Hvala. Ja vas razumijem dijelom kao bi to rekao, meni koji se pripremam za ovo su dostupni izvori koje ima, znači materijali koje štampa grad Crikvenica. Gradonačelnik je dao ne intervju nego uvod u proračunu malome i stoji 3.400. Ja znam, bio sam u velikim sustavima, gradonačelnik je potpisao ili dao je ono što mu je neko pripremio. Ali takve stvari se ne smiju događati. Znači, mi smo u prijedlogu iz 11. mjesta, od neki dan, u prijedlogu pod nazivom, sad ću vam reći kako se zove, znači plan raspodjele sredstava za programe javnih potreba u sportu i tehničkoj kulturi za 2021. godinu,
je 5 i 100, 5 milijuna i 100, pa 5 i 200. Samo sam pitao to obrazloženje. Zašto ovdje piše 3 milijuna i 400, ovdje ništa više ni manje. Jer onaj ko se želi informirati, može samo informirati se preko onoga što je javno dostupno, ništa više. Hvala. Vjerojatno se o toj brojki se vjerojatno radi o usklađenju, znači nešto što nije realizirano u 2020. pa je preneseno u 2021. i morale su biti brojke usklađene. Znači to je projekt kroz više godina i jednostavno nisu samo to vama dostupni podaci. Znači javno dostupni podaci su i sklopljeni ugovori koji su i plan nabave i kasnije registar sklopljenih ugovora gdje se vidi koliko je točno utrošeno. Evo, možda se je to radilo o nekom usklađenju. Vjerojatno. Mislim, ugovor nije aneksiran ni povećavan. Evo, ja ne znam drugačije kako bi... Cijena ugovora, onakva kakva je ugovorena prije samog početka radova, je ta i imamo okončanu situaciju koja je potpisana, plaćena i ona je nešto čak manja od, ne puno, ali je manja od ugovora. A ove brojke su vam nekakva usklađenja koja moraju biti vjerojatno radi samog proračuna. Ne znam to bolje objasniti, stvarno ne znam. A vječe svoje, ćete doći? I nikad više neću progovoriti ni riječi o ovoj temi. Samo ću vam pročitati naslov. Evo. Kapitalno ulaganje u bočelište Gornji kraj 3 milijuna 400 kuna, najznačajnija ulaganja u 2021. godini. Je, ok. To je... Ne, to je na početku proračuna, od početka godine gradonačelnik dao. Odnosno, to je na internetu dostupno. I sad, kad smo bili na odboru, piše ovako. Kapitalno ulaganje u sport, ulaganje u bočelište Gornji kraj Ladvić, 5 milijuna i 112 tisuća kuna i traži se rebalans za plus 170. Ja prihvaćam sve što ste vi rekli da je regularno. Ali takve stvari se ne bi smjele događati da čovjek koji je manje upućen u financijsko situaciju ili financijska događanja, ovo ne može tumačiti dobro. Mislim, stvara nedoumice, to stvara zabunku čovjeka. Eto, samo toliko, hvala. Možete prvi. Ja mislim da vam se ovdje radi što se znači radi o prijedlogu proračuna za 2021. godinu. Prvo imate neki prijedlog, onda bude sjednica gradskog vijeća, onda mogu biti neki amandmani ili nešto. Nakon toga imamo konačni prijedlog proračuna. Mi smo ove godine imali dvije izmjene proračuna. Prva je, mislim, bila u petom mjesecu i ovo je druga izmjena proračuna. Inače, svi ti podaci onda u svakoj izmjeni proračuna su vidljivi. A koliko vas nešto baš konkretno zanima i kad su vam ovako brojke u pitanju, ja vas upućujem da uopće ne morate čekati sjednicu gradskog vijeća, možete doći kod nas i pitati pojašnjenje za bilo koju takvu nedoumicu. Da li se još neko javlja? Vijećnik Ivančić. Lijepi pozdrav svima. Ja večeras imam dva pitanja. Prvo je vezano za poduzetnike, to je za poduzetništvo. Naime, u izbornom programu zalagali ste se za otvaranje poduzetničke zone, za formiranje inkubatora i za poticanje IT sektora. Pa me zanima da li se radi šta po tom pitanju. Ne sluša me, nema veze. I jel čujete šta pitam? Da, pitam. Ok, dobro.
pa me zanima šta je sa tim programom i nadovezu bi se na gospođu Poloniju. Žalosti me ne samo da u 21. nije predviđeno povećanje za potpore, nego čak ni u projekcijama za 23. i 24. nije predviđeno povećanje potpora za poduzetnike. A drugo pitanje se odnosi, u protekloj godini je obilježeno još uređenje jednog trga ispred Miramara, gdje su uložena znatna sredstva, 5 miliona, jel je oko 5 miliona kuna. Znači, projektom je obuhvaćena i pješačko-kolna površina, i novo popločenje, i postavljanje rasvjete, sadnje nasada, i uređenje fontane, koje, svjedoci smo, još nisu gotove, pa me zanima kad je to planirano ugovorom da se završi. I kad će biti otvorenje tog trga? Molila ako za prvo pitanje može pismeni odgovor, to je najviše bila upućena zamjenica gradonačelnika, nema, pa bi ja molila ako može pismeni odgovor za, za ovo pojašnjenje. A što se tiče trga Miramare, on je dovršen, sa fontanama smo također zbog vremenskih prilika, odnosno neprilika, imali problema kod same tehnike. One su danas i u ponedjeljak se završava taj dio, na jednom dijelu je bio problem sa vodom i idući tjedan su fontane gotove. Što se tiče otvorenja, to vam ne znam reći, ali u mom poslu je, ja namjeravam ishoditi uporabnu dozvolu, pa bi onda vjerojatno moglo i samo otvorenje. Pečer svima, evo mene zanima kada će biti dodijeljene stipendije učenicima i studentima i koliko će se stipendija dodijeliti. Hvala. Hvala na pitanju. Evo, upravo se završava postupak oko dodjele stipendija. Njih će biti dodijeljeno 60. Dodjeljujemo deficitarnim zanimanjima, izvrsnima i u socijalnoj kategoriji također izvrsnima. I podjela je negdje 20, možda 1-2 manje, ali mislim da 21 nadareni, 15 deficitarni i 20 socijalnih. I svi, u stvari, prijavljeni socijalni će ostvariti pravo na stipendiju. Hvala. Ovako, za pitanje se javio vijećnik Kleković. S obzirom da čovjek ne radi, evo, uključite ton, pa možete. Hvala, dobro večer svima. Prvo pitanje se odnosi na sustav gradsko oko. Zanima me okvirno koliko na godišnjoj razini košta usluga tog sustava. I zanima me sustav praćenja rješavanja predmeta, konkretno slučaj prijavljenog otpada uz spremnik za staklo 12.12. znači nije riješen u ovih 5 dana. Smatram da takve prijave trebaju biti puno brže riješene, a prijava koja je dana 2.11. za ruku u kolniku nije riješena dan danas, mjesec i pol dana kasnije. Drugo pitanje odnosi se na sanaciju stanja poslije radova na izgradnji vodovoda ili kanalizacije, ili jednog i drugog. Konkretno na području Dramatske, Sopatske još uvijek ima podloženog materijala uz ceste, to stoji već više od godine dana, i konkretno u istočnom kraku Vukovarske ulice u Crikvenici radovi su formalno završeni u 7. mjesecu,
dan danas postoje nedostaci koji su opasni za pješake. Ovo drugo pitanje u kombinaciji za gradske službe i za dio. Hvala. Prvo pitanje gradsko oko. Pitanje je bilo koliko na godišnjoj razini košta nas ta aplikacija, oko 15.000 kuna bruto. Ove primjedbe koje je vijećnik Kleković rekao, znači požurit ću da se naprave, da se vidi što je i zašto nije izreagirano. I ne znam je li još nešto bilo. Sanacija stanja? To će vodovod. Okay. Možete i kombinacija. Ako se razumije, Vukovarska ulica i Sopajska, ako se ne varam, jel da? A nemam šta reći, nego moguće sve. Evo, danas, današnjim danom je 24 ekipe na terenu. Dosta toga se podvuče i pod aglomeraciju, vjerujte mi, što i nije aglomeracija, ali evo, te pozicije ćemo vidjeti, urgirati preko nadzora i prema izvođaču da se to riješi. Drugo vam ne mogu reći, nego da ćemo pokušati to riješiti evo, do blagdana, ako nije neka količina značajnija. Evo, prva stvar da smo evo, sad informaciju i dobili, tako da što budemo mogli napraviti, što prije ćemo ništa. Poštovana predsjednice, kolegice i kolege, ja neću reći druže gradonačelniče, nego poštovani gradonačelniče sa suradnicima, ipak valjda nekakav dignitet u ovom gradskom vijeću treba postojati. Ja vas molim da mi ne upadate u riječ, ja vama nisam. Direktor i ravnatelj gradskih tvrtka i ustanova, predstavnici medija, dame i gospodo, imam 4 pitanja. Prvo pitanje se odnosi zbog čega se odustalo od realizacije sportskog centra Jadranovo, a za što postoji projekt još iz 2007. godine, a gradsko vijeće je negdje u veljači 2015. donijelo odluku u izradi UPU-a sportski centar Jadranovo. Od tada pa do danas realizirano je ili se krenulo u realizaciju drugih objekata sportske infrastrukture, a sportski centar Jadrano je još uvijek u početku. Znamo da se radi o površini koja je prostorno-planski definirana i da su Hrvatske šume vlasnik najvećeg dijela terena, što znači da ni imovinsko-pravni odnosi ne bi trebali biti nikakva prepreka. A taj je prostor idealan za prije svega za izgradnju nekoliko objekata koji bi osim u funkciji građanima našeg grada bio izuzetno važan za razvoj cjelokupnog sportskog turizma, dakle što je s realizacijom sportskog centra Jadrana. Drugo pitanje odnosi se da smo svjedoci nedavnog vandalskog čina bacanja vaterpolskih golova u more od strane još uvijek nepoznatih počinitelja, što dovodi do pitanja kad će se konačno u Crikvenici izgraditi zatvoreni bazen koji će moći koristiti sportaši, građani kao i turisti koji dolaze u naš grad. Pitanje je u kojoj fazi realizacija pompozno najavljenog projekta izgradnje zatvorenog bazena pokraj osnovne škole Vladimira Nazora. Treće pitanje odnosi se na Kotor. Tamo svjedočimo ne malim investicijama privatnih vlasnika u uređenju kuća i revitalizaciji samog Kotora. Međutim, zanima me šta je sa jednako tako pompozno najavljenom žičarom na Kotoru. Da li su odrađene neke predradnje i kada ćemo se moći ukrcati u tu žičaru i doći na Kotor. I četvrto pitanje odnosi se na korištenje službenog automobila i isplatu putnih troškova, odnosno ko sve od dužnosnika ima pravo na službeni automobil, da li se paralelno uz korištenje 24 sata službenog automobila isplaćuju putni troškovi za odlazak i dolazak na posao, te ko na neki način kontrolira sve te isplate.
Zahvaljujem. Prvo pitanje, je li zašto sportskog centra Jadanova zašto kasnije? Pa, ne mogu odgovoriti na pitanje zašto kasni. Činjenica je da je tamo prostornim planom uređenja grada Crikvenice planirana zona sporta i rekreacije, takozvani sportski centar Jadranovo. Gradsko vijeće je doneslo odluku o početku izrade plana i temeljem te odluke je napravljen program uređenja sportskog centra. Na tome se jedno vrijeme stalo, bili su na dnevnom redu drugi projekti. Ono što se tamo u međuvremenu napravilo je da se legalizira objekt boćališta, odnosno onog objekta koje koriste boćari, i uređeno je sportsko igralište koje je dostupno široj javnosti. O tome se je raspravljalo i prije dva dana na Odboru za sport. Članovima odbora je rečeno da ćemo im dostaviti taj program, da se vidi, da i oni razmotre što je to onda napravljeno prije toliko godina i da li možda treba nešto promijeniti. U svakom slučaju, ako se krene dalje, prvi korak je opet nastavak izrade urbanističkog plana, ali na način da se ponovno donosi odluka o početku izrade plana, pošto je protekao je zakonski rok. Drugo pitanje je bilo... Izgradnja zatvorenog bazena. Da, za izgradnju zatvorenog bazena i garaže je proveden arhitektonski natječaj. Ono što slijedi, a ne znam da li ćemo morati igrati loto za to, ja se ispričavam. Vjerojatno treba pronaći nekakav modus javno-privatnog partnerstva da bi se to uspjelo realizirati, jer je projekt stvarno značajan i financijski vrlo zahtjevan. Treće je bilo... Kotor. U ovoj godini su bila predviđena neka sredstva kao ostala nematerijalna imovina, znači projektna dokumentacija vezana uz Kotor. Ono što smo mi napravili u tijeku je i naručili smo je neka vrsta arheološkog snimanja, odnosno rekognosciranja terena. Stručna jedna tvrtka koja se tim bavi je obavila detaljno snimanje terena i postojećih objekata na terenu i u to se uključio i Muzej grada Crikvenice i konzervatorski odjel u Rijeci, pa će se vidjeti daljnji nastavak radova, odnosno izrade daljnje projektne dokumentacije, revitalizacije tog značajnog spomenika, prije svega kulturnog, a o žičari nemam odgovor. Hvala. Službeni auto. Nitko od naših dužnosnika nema na korištenju automobil 24 sata, koriste ga ovisno o potrebama, jutarnjim, popodnevnim, kad su određena događanja, određene njihove obaveze. Zahvaljujem na odgovorima. Znači, od sportskog centra Jadranovo u dogledno vrijeme ništa. Od bazena i garaže jednako tako, kao ni od žičare na Kotoru. Ako sam dobro slušao odgovor. Što se tiče službenog automobila, ne znam da li smo svi glupi ili slijepi, ali dobro, o tome će neko drugi donesti očito pravni pravorijek. Ja vas molim sve isplate putnih troškova i naknada za korištenje službenih automobila za ovu godinu za dužnosnike u gradu Crikvenici. Jednako tako, htio bih ispraviti gradonačelnika Rukavinu i pozivam ga da popije sa mnom kavu u školjke, ne u skiperu, pa se možemo možda i dotaknuti ove teme oko toga ko je bio u ratu. Ja vam 91. neću moći donijeti ovu ratnu knjižicu, ja ću vam donijeti učeničku knjižnicu, pa možemo malo porazgovarati. Hvala vam. Hvala. Evo, došli smo do kraja aktualnog sata. Predlažem pauzu od 10 minuta i ja ćemo nastaviti sa
odnosno započeti sjednicu gradskog vijeća. Hvala.